Dobar dan, ja sam Nataša Birčić, dugogodišnji licencirani turistički vodič. Pošto sam ja iz Kaštela, ja sam napravila priču vezanu za Kaštel, a to je priča o Miljenku. A također pričam i o načinu života u to vrijeme kakav je. Počnemo, zamolila bih vas da samo obratite pažnju malo oko sebe, da se okrenete i pogledate prirodu na nekoliko sekundi. Što se tiče života plemića i plemkinja, također nije bilo sve jedno da li ste muško ili žensko. Plemićima je bilo najbolje, kao muškarcima. Žene nisu imale pravo izbora bračnog partnera. Morale su pokorno slušati svoje muževe, braću, sinove čak, očeve. Ljubav nije igrala nikakvu ulogu. Ako bi se i dogodila, to bi bila prava sreća. Evo nas kod južnih vrata, gdje su se dvoje mladi sastajali, pa ako želite prije nego krenemo dalje sa našom pričom, možete otići do vrata, pokušati osjetiti iščekivanje Dobrilinom svog voljena. Kod prve crkve izgrađene u Kaštel Lukšiću. U crkvici su se pokapali važniji Lukšićani, a okolo crkvice je bilo seosko groblje sve do 19. stoljeća kad se gradi nova postojeća koja je i dan danas. Sad ću vam pokazati grobne ploče unutar crkvice na kojima su isklesani simboli, a to su bili sjekira, mač, sablja. Došli u Miljenko dvorac. Zbog atraktivne arhitekture parkovne i tragične ljubavne priče, sve češće se zadnjih godina parovi ovdje odlučuju. Bez ljubavi, ni najljepši dvorac, ni bogatstvo ne mogu nam donijeti sreću. I također ima ona južna vrata, što su služila za bijeg, a to su također vrata sa kojih je Miljenko kretao svojim brodićem da se nađe sa svojom Dobrilom. I sad za kraj samo zamislite, u to vrijeme kad je on bio građen, pa i nekoliko stoljeća kasnije, nisu postojale ove kuće okolo što vidite, niti ova civilizacija. Bilo je samo zelenilo, niti ovaj mur, tako da je on izgledao kao da lebdi nad morem. Eto, hvala vam na pažnji. Hvala vam.